prethodnim gospodinom Županom, još uvijek bio prije skoro 3 godine. Prije toga sam ja bio u Crne Gore, negdje 16. 2023. I danas smo izabrani predsjednik Crne Gore, gospodin Jakova Milatović, u svom novom svojstvu na početku mandata, dobrodošao. Nije ovo prvi susret, imali smo već nekoliko naroda da ćemo razgovarati o svim temama i barem o većini tema. S obzirom na to za što stvarno jesmo nadležni, to treba odgovoriti od onoga za što nismo nadležni, prema ustavima svojih država nismo nadležni, ali opće političke teme, kao što je put Crne Gore, i to prije svega put Crne Gore, priključivanje Crne Gore Europskoj uniji, dakle Europskoj uniji konkretno, i Crna Gora NATO, to je već politička i geopolitička činjenica. U stvari, geopolitiku ostavimo po strani. Ono počinje prema Dnjepru. Mi smo ovdje susjedne države, imamo manje apetite, manje teritorije, manje stanovništvo i iznimno je važno da se odnosi grade, njeguju, da se odoljeva svim mogućim hirevima dnevne politike koji u pravilu imaju učinak da popravi odnose. Ne vidim u ovom trenutku ništa što bi moglo pokvariti odnose Hrvatske i Crne Gore, da će tema i temica biti i da će dolaziti spontano, da će netko izmišljati, bit će. Ja još jednom želim ponoviti ono što često ponavljam i što smatram da ima vrlo jako i faktično, a i moralno uporište, države koje su primljene u NATO, ali Crna Gora je jedna od njih, Albanija je druga, to je još i Sjeverna Makedonija, a koje se na neki način prokrastinira, rasteže, odvlači u njihovom ulasku u Europsku uniju i pregovorima s Europskom unijom, su države koje se u stvari svjesno i neodgovorno žrtvuju. Dakle, Europska unija, odnosno taj takozvani kolektivni zapad, ne znam kako bi to drugačije nazvao, dakle, Europska unija i NATO, moramo objasniti sebi kako je moguće da neke države koje su ušle u NATO prije 5, 6, 7, 10 ili ne znam koliko godina Albanija, 2009. godine još uvijek nisu ni blizu ulasku u Europsku uniju, ni blizu. Dakle, to je razvlačenje i otezanje koje ne može biti objašnjeno ničim drugim osim na odgovornošću i stvari bijegom rješenja. Ako možeš biti članica NATO, to su kao nekakve sastanice na kojima se odlučuje o sudbini svijeta i svemira, iako su tajni i zatvoreni, iako je tvoja vojska ta razina da može biti članica NATO-a, pa kako onda kao mala država, to je važno, mala, ne 80 milijuna stanovnika, nego mala, ni milijun, milijun, dva, tri, ne možeš premostiti sve te neslučajne prepreke i postati članica Europske unije. To je stvarnost u kojoj živimo, i u tom smislu imate moju podršku, evo ne govorim o jučer, niti o jutro, sam govorio među 12 godina. Ali s obzirom sam predsjednik i građanin jedne male države, ali članic Europske unije, to je ono što mogu i to ću nastaviti raditi. O drugim pitanjima smo razgovarali manje i više i razgovarat će manje ili više, više manje nego više, jer je vremena bilo koliko ga je bilo, a nastavljamo sastanak i druženje danas na podnevno govorimo, tako da će vremena biti dosta da razgovaramo i o unutarnjoj političkoj dinamici Crne Gore u onoj mjeri u kojoj vi to želite. Tu nema ni rješenja, ni tih želim nametati. I inače u odnosima država u regiji, dakle i Srbije, i Bosne i Hercegovine, i Sjeverne Makedonije, i Albanije, i na kraju za nekoliko dana nas čeka i sastanak formata Brdo bi Uniju u Skopu u Sjevernoj Makedoniji, na kojem ćemo se opet sresti i nadam se da će sastanak otvorenog tipa svih šefova država tih konkretnih zemalja doći u prijateljskom i otvorenom tomu. Zapravo drugo sigurno, ovo prvo malo manje razgovarat ćemo. Hvala, još jednom dobrodošli u Hrvatsku, osjećajte se kao u svojoj kući, što bi rekli. Zaista dobro.